Evo, čestitamo, možda pljesati jedan. Važnost ove zračne luke je sigurno jako velika, to je jedan strateški projekt, budući da je sama zračna luka već ima negdje po 700.000 putnika, što očekuje u ovoj godini. Evo, ove godine slavimo 50 godina postojanja ove zračne luke. Ovim sporazumom mi zapravo zajednički, budući da i Ministarstvo obrane koristi veći dio, odnosno ima pistu koja je u vlasništvu Ministarstva obrane, a ona je neophodna za daljnji razvoj zračne luke Zadar. Potpisali smo ovaj sporazum gdje smo zapravo međusobno se dogovorili da ćemo zajednički pripremiti ovaj projekt, riješiti imovinsko-pravne odnose. Projekt koji je ukupne vrijednosti negdje oko 500 milijuna kuna, koji obuhvaća rekonstrukciju postojeće uzletno-sletne staze, dogradnju nove od 700 metara i naravno rekonstrukciju i dogradnju ove zgrade putničkog terminala. Evo, tu je i ministrica Žalac s kojom smo razgovarali kada projektna dokumentacija bude gotova, da će sigurno ovaj projekt biti jedan od strateških projekata u sektoru prometa, znači Ministarstva prometa, tako da ćemo tražiti financiranje iz europskih fondova. Ovo je veliki korak za grad Zadar, za Zadarsku županiju, za ukupno gospodarstvo i drago mi je da Hrvatska vojska kao partner sudjeluje u ovom projektu. Što se tiče nas, mi ćemo dobiti isto nove sposobnosti, mogućnosti isto korištenja ove uzletno-sletne piste i to je dobro prije svega i za Hrvatsku vojsku i puna potpora ovom projektu. U suradnji sa ministarstvom i sa zračnom lukom, znači radi se na rekonstrukciji piste i stoga vidjeli smo i dogradnja tih 700 metara da bi pista bila spremna za primiti sve moguće zrakoplove ovdje. Tako da je to zaista jedna dobra sinergija između lokalne zajednice, grada Zadra, ministarstva i ministarstva obrane. Zračna luka je u svom dijelu odgovornosti već izrađuje projekte. Mi smo napravili glavni projekt za kompletnu stajanku. Ishodili smo lokacijsku dozvolu što se tiče vojnog dijela piste i napravili smo parcelacijski elaborat. Ono što nam sada slijedi, to je upravo ugovorni odnos između Ministarstva obrane i Zračne luke Zadar, da definiramo daljnje korake i način kojim će imovinsko-pravni odnosi biti